U Zavičajnom muzeju Gradiška otvorena je izložba Sveti novomučenici Jasenovački u svjetlosti Vaskrsenja, sestrinstva manastira Jasenovac. Monahinja manastira Jasenovac, sestra Marija, zajedno sa sestrinstvom i igumanijom sestrom Serafimom, kroz slike je ovjekovječila stradanje jasenovačkih žrtava. Izložbu je pred brojnim posjetiocima u Gradišci otvorio njegovo preosveštenstvo, episkop Pakračko-Slavonski gospodin Jovan. Ova izložba je značajna pre svega zato što ona konačno daje naš hrišćanski pogled na Jasenovac. Znači, ne jedan ideološki pogled koji nas je, nažalost, okupirao bio 50 godina posle Drugog svjetskog rata, pa sad ovi 20 godina u kome smo tražili svoju riječ za Jasenovac. Ovo je prvi put da imamo jednu jasnu riječ i nije slučajno da ono dolazi baš iz samog manastira Jasenovca, koji je opet sam po sebi prava srpska riječ kada je Jasenovac u pitanju, koja ispunjava ono što nam je ostavio patrijar German prilikom osvećenja obnovljene hrama u Jasenovcu 84. godine, a to znači da praštati moramo jer je to naše hrišćansko prizvanje, ali pamtiti i zaboravljati ne smijemo, nego i pamtiti moramo. Vladika Jovan je rekao da je izložba prikazana i u Banja Luci, a planirano je da se pridruži izložbi koja je već u crkvi Svetog Jovana Bogoslova u Londonu, pa će dalje proći kroz katedrale Anglikanske crkve. Inicijator da se ova izložba predstavi u Gradišci bila je Radana Stanišljević, predsjednik Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Gradiška. Ona kaže da je izložba neobična i vrlo značajna, jer je ovo prvi put da se u ovakvom kontekstu govori o Jasenovcu, o izvorištu našeg najvećeg bola i stradanja. U stvari, u zagradi da kažem da je vrlo teško kad se govori o Jasenovcu izabrati riječ koja već nije kazana i postoji opasnost da nekako riječ ne bude dovoljan odgovor na ono što Jasenovac zapravo jeste. Tako da, kad kažem Jasenovac, mislim i na Gradinu i na Staru Gradišku, na te prostore na kojima sam sigurna da i sad noću čuju se jauci nedužnih pravoslavaca koji su osuđeni i ubijeni samo zato što su bili pravoslavci. Mislim da je izložba vrlo značajna i da je vrlo lijepo da vide ljudi kako je monaška duša oslikala tu beskonačnost stradanja. Otvaranju izložbe prisustvovali su načelnik opštine Gradiška Zoran Adžić sa saradnicima, predstavnici političkog, društvenog, privrednog i kulturnog života Gradiške i učenici. Izložba je ostavila poseban utisak na mnoge posjetioce. I svakako mi je drago da je ona u našem gradu i našem zavičajnom muzeju, da se Gradišćanci upoznaju s tim da je sam manastir Jasenovac vaskrsava, da tamo sestre rade, djelaju, stvaraju ovakva divna umjetnička djela i da, kako to i vladika reče, mijenjamo našu svijest o tom da to treba da prihvatimo na jedan vaskrsenski, hrišćanski način, da Jasenovac nije više samo sumorno mjesto, nego mjesto koje nas sabira i okuplja. Direktor Zavičajnog muzeja Gradiška Bojan Vujnović kaže da je izložba sastavljena od fotografija i ikoničnih slika koje je radila sestra Marija. Ona je posjećivala mjesta stradanja i pokušavala da ih prenese na slike. Slike su nastale kao jedna ikonična djela u nekom kopsko-jerminsko-gruzijskom stilu koji u nekim momentima bukvalno imaju taj osjećaj umjetničke naive ili te bajkovitosti. Ona u stvari želi da napravi jedan preobražaj, da te same slike, pored svoje vizualnosti koja je očigledna, da pokušaju da pošalju poruku, odnosno da pokušaju da pošalju poruku da jedna topola užasa može u isto vrijeme biti i topola mira i da je to u stvari jedan svijet užasa može da postane svijet raja ili svijet neke božanske vječnosti u svjetlosti nekog vaskrsenja. Kako bi se i učenici upoznali sa ovom tematikom, u školama na području opštine Gradiška bit će održan čas vezan za reprint ove izložbe, rekao je Vujnović i dodao da će izložba Sveti novomučenici Jasenovački u svjetlosti Vaskrsenja u Zavičajnom muzeju Gradiška biti otvorena do 17. decembra ove godine.